Znači, ako se kandidiram za Europski parlament, što članak 10 zakona o izborima za Europski parlament dopušta i razrađuje, samo što ti primitivci to nisu pročitali da se bave isključivo pljačkom i time gdje će se omastiti, a zakon je na snazi 14 godina i izričito propisuje da predsjednik može biti kandidat i na koji način preuzima dužnost, je li to javna dužnost, je li zastupnik u Europskom parlamentu javna dužnost, ali to je po ovim nepismenim gangsterima zabranjeno, a nije. Dakle, s takvim ljudima mi imamo posla. Ja apeliram na svoje kolege, prijatelje i na hrvatski narod, građani, da oni će na kraju presuditi ovu ustavnu krizu koja je ustavni ključ. Dakle, ovo je čisti ključ. S takvim ljudima se ne može drugačije. Dakle, to se mora riješiti na izborima. Oni stoje između volje hrvatskih birača da slobodnim izborima naprosto odaberu, nakon 7,5 godina zuloma i kriminala HDZ-a, Turudića, Andreja Turudića i ostale bande, da kažu jesu li za to, nisu li za to. Moja ponuda